Hrvatski izvoz u prvih 6 mjeseci pao za 6,8% te iznosio gotovo 7 milijardi eura, što s obzirom na pandemiju i nije tako loše. I dok smo prije korona krize najviše izvozili u Italiju, sada je naše vodeće izvozno tržište Njemačka, slijede Italija i Slovenija. Samo manji dio izvoznika kao svoje primarno izvozno tržište ima daleke zemlje poput Indije ili Kine. Jedna od takvih tvrtki je Altpro, koja je nedavno potpisala ugovor sa željeznicama u Indiji vrijedan 40 milijuna eura. Smjer, brzina, pozicija vlaka, sve to dojavljuju brojači osovina. U tvrtki Altpro izvoze ih u 50 zemalja, odnedavno i u Indiju, i to nakon 15 godina priprema. Dok smo obavili sve one potrebne papire, homologacije naših domaćeg partnera, potpisali smo jedan ugovor o takozvanoj lokalizaciji proizvodnje kroz 7 godina i u stvari dobili indijsko čitavo tržište za naš udarni proizvod brojača osovina. Kaže, vi ste ko neki tigar. Hrvatski tigar, kako su tu tvrtku nazvali u Indoneziji, vodeći je naš izvoznik u daleku Aziju. Indija je zapravo najnoviji sad dodatak tom triju najuspješnijih naših izvoznih zemalja. U Indoneziji smo već 8 godina najveći hrvatski izvoznik, a u Kini smo isto prije par godina počeli isto pronalaskom lokalnog tehnološkog partnera, su počeli raditi značajnije poslove. Konkurencija je velika, a ključ uspjeha su specijalizacija, znanje, prilagodljivost i iznimno važni nastupi na sajmovima, pogotovo onom u Berlinu. Mi smo pokretač komora organizirali prvo izlaganje svih hrvatskih tvrtki željeznice u Berlinu i to je bio jedan izlazak na svjetsko prvenstvo. I od tog trenutka vas snimi tržište i onda vi imate jedan problem. Nama u tom Berlinu dođe vam 50-ak indijskih tvrtki i s vama razgovaraju. Na Bliskom i Dalekom istoku iznimno je važno imati podršku države i institucija poput Gospodarske komore, u posljednje vrijeme kritizirane zbog obvezne članarine. Dakle, kada se pojave tvrtke i kada ih vodi Hrvatska gospodarska komora, recimo, onda je otvoren put i prema ministarstvima, velikim državnim tvrtkama i tako dalje. Ukoliko dolazite sami, gotovo je nemoguće uopće doći u poziciju da razgovarate o poslu. A posao u Altpro-u opet se ubrzao. Nakon usporavanja proljetos zbog koronavirusa, do kraja godine mogli bi, kažu, čak i premašiti rekordne prošlogodišnje rezultate.